Poštovani gledatelji, dobrodošli na Fakat podcast. Ja sam profesor Goran Jurišić, povjesničar iz Zagreba i bavim se politikom i geopolitikom. Obećali smo update i u noći sa 23. na 24. veljače 2022. godine ništa više nije isto na svijetu kao što je bilo dan prije toga. Evo, imamo u Zagrebu i u okolici Zagreba prekrasno vrijeme sa tim prekrasnim kemotragovima. Evo, ovdje vidimo pozadini i dalekovod iz atomske centrale u Krškom. Slobodno dijelite video ako vam se sviđa i pretplatite se na kanal, to jest pretplatite se na istinu. Barem na dio istine, a informacije koje iznosim u ovom razgovoru ne možete baš naći u mainstream medijima. Znači, od 23. veljače 2022. Traje ruska invazija na Ukrajinu, maskirana pod nazivom specijalna operacija ruskih snaga u Donbasu. Međutim, ruska vojska je izvršila invaziju na cijelu Ukrajinu koja traje i Kijev, glavni grad, se nalazi pred okruženjem i Rusi su uspjeli uništiti nekoliko energetskih centara. Dakle, zauzeli su dvije nuklearke, jednu u Žitoporožju, ako sam dobro izgovorio to mjesto, i drugu u Černobilu, koja se nalazi na samoj trasi puta, najkraćeg puta od Bjelorusije do Kijeva. U toj agresiji sudjeluje i Bjelorusija, za sada je dala svoj teritorij za invaziju. Vrlo vjerojatno će i svoje postrojbe poslati. No ako i ne pošalje, sudjeluje također u agresiji, daje svoj teritorij za invaziju. Cilj ruske invazija jest demilitarizirati Ukrajinu i smijeniti ukrajinsko aktualno rukovodstvo u Kijevu, znači i predsjednika i premijera i vladu i tako dalje. Pregovori između Rusa i Ukrajinaca su propali, mirovni pregovori, su pregovori o prekidu vatre za početak, ali su se obje strane suglasile da će se opet naći, što je dobro, ne? Uvijek je dobro razgovarati, čak i kada oružje govori, iako bezbrojni prekidi vatre koji ničemu ne služe predstavlja onda i iluziju. Sjećamo se iz rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Za vrijeme velikosrpske agresije bilo je bezbroj dogovorenih prekida vatre sa JNA, a praktički niti jedan nikad nije niti ispoštovan, najčešće sa strane JNA, jer ona je bila naoružana, a hrvatska strana ne. Tako da se po tome vidjelo kome uopće odgovara prekid vatre, odgovaralo je hrvatske strane, ne. Dakle, nema prekida vatre, nastavlja se ruska agresija. Ona jest agresija zato što je tu prekršeno međunarodno pravo, dakle prekršen je ukrajinski teritorijalni suverenitet i napad se vrši bez mandata Vijeća sigurnosti UN-a. Međutim, znate, treba uvijek naglasiti i licemjerje liberalnog zapada koji je vršio agresije na cijeli niz zemalja bez mandata Vijeća sigurnosti UN-a. Ja ću nazvati, imenovati, na primjer, napad na takozvanu Saveznu Republiku Jugoslaviju koja nije bila međunarodno priznata, ali je NATO izvršio napad na čelo sa Amerikom bez mandata Vijeća sigurnosti UN-a, to je jedna činjenica, jer nisu dobili za to pristanak od Rusije. Napad je inače, dakle, to bombardiranje Srbije
to nije bila invazija sa postrebama osim na Kosovu, ne, ali ne i u Srbiji, ali je bilo zračno bombardiranje zbog etničkog čišćenja na Kosovu. Dakle, preko 700.000 kosovskih Albanaca je etnički očišćeno, pa i za vrijeme trajanja tog bombardmana. U ovom slučaju napada ili invazije na Ukrajinu nemamo, dakle, mandat vijeća sigurnosti UN, kao niti za NATO napad na Srbiju i takozvanu Saveznu republiku Jugoslaviju, koju su činile Srbija i Crna Gora. Ne? Tako da se napad sticao tada i Crne Gore i ona je doživjela bombardman, jer je stajala u Slobodana Miloševića. Ne? Onda imamo napad na, čujete, Afganistan, ne? Pa napad na Irak, tu je Amerika dobila mandat vijeća sigurnosti UN, ali znate, uz jednu veliku laž da režim Saddama Husseina navodno proizvodi atomsko i biološko oružje, i obje tvrdnje su se pokazale lažnima. Colin Powell ispred State Departmenta u Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda je lagao cijeli svijet. Preminuo je prošlo ljeto. Još je sudjelovao za vrijeme svog života u državnom udaru protiv predsjednika Trumpa. To kao vojno lice u mirovini, nešto je što nije dozvoljeno po američkim zakonima. Da vojno lice sudjeluje, na primjer, u propagandi protiv aktualnog predsjednika države. Tako da je, znači, Amerika taj mandat dobila na osnovi laži, znači, i tu je prekršeno međunarodno pravo, znate, kad vi lažete da biste dobili od svih ostalih država članica svijeta dozvolu da napadnete jednu zemlju, kako biste ju kao demilitarizirali. Ne? Vladimir Putin, ruski predsjednik, se koristi točno istim argumentima kao liberalni zapad, što se koristio kad napada neku zemlju, a inače možete režim u nekoj zemlji smijeniti, dakle, vojnom invazijom, ne? I uništiti rukovodstvo ciljene zemlje, izvršiti demilitarizaciju te zemlje, ili pak državnim udarom, kao što to rade Amerikanci serijski od konca Drugog svjetskog rata, a pod zadnje su to pokušali u Kazahstanu, u Rusiji i susjednoj zemlji, ali je to Vladimir Putin početkom siječnja 2022. spriječio sa intervencijom specijalnih jedinica vojske Ruske federacije. A to su mu isto Amerikanci pred nosom napravili, znate, a Putin, na primjer, ne radi nikakve spačke u Meksiku, ne, ili gore tamo na Aljasci, dakle na granici SAD-a, ali njemu Zapad to radi, dakle njemu pred nosom su i kroz državni udar u Kijevu maskiran sa revolucijom na Majdanu praktički oteli Ukrajinu ispred nosa, koja se nalazila u ruskoj interesnoj sferi, znate. I Rusija je imala određene dogovore sa Zapadom, ukrajinsko neokomunističko rukovodstvo i nakon raspada SSSR-a vratilo, znači, arsenal nuklearnog oružja u Rusiju. Da nije vratila, bila bi treća atomska sila na svijetu. Za uzvrat je Ruska federacija garantirala teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajini, ali to je propalo sa američkim udarom u Kijevu, kada je središnja američka vanjska tajna služba američke vlade CIA smijenila, dakle, kroz državni udar maskiran kroz revoluciju demokratski izabranog predsjednika Viktora Janukovića. I to se treba gledati, znate, iz dva kuta i reći po čemu je, na primjer, aktualni ukrajinski predsjednik, koji je demokratski izabran na predsjedničkim izborima, više vrijedan od Viktora Janukovića, bivšeg silom smijenjenog demokratskog predsjednika. Čujete, svijet ima pravo čuti odgovore, na primjer, na takvo jedno pitanje. Ne? I kako to da liberalni zapad, koji se zaklinje, znate, u demokraciju, u višestranački sustav i u demokratske izbore,
smjenjuje silom jednog demokratski izabranog predsjednika ne jedne banana republike, nego druge najveće države u Europi sa 44 milijuna stanovnika, znate. I to je vrlo smijano i drsko bilo izazivati rusku atomsku silu, znate. To je hazarderski. To je neodgovorno prema celokupnom stanovništvu Europe, što je radio State Department i Bijela kuća za vrijeme predsjednika Obame, dobitnika Nobelove nagrade za mir, koji je poveo 7 ratova, znate. Sve je to jedno licemjerje, ne? Gledajte, rekao sam i kažem, Vladimir Putin nije nevin i nije nevinašce, dakle, on je ruski medvjed, a liberalni zapad je vuk u janjećoj koži. Ne? I, nažalost, će taj vuk u janjećoj koži i taj ruski medvjed rastrgnut će Ukrajinu i ukrajinski narod. Nevini ukrajinski puk, znate, one obične ljude, kršćani koji vjeruju ono, u dobro. A i oni su manipulirani, upravo je Putin kad reče da je Ukrajina postala kolonija Zapada, to je istina. Ali gledajte, i mi smo kolonije ovdje, bivše republike, bivše Jugoslavije. I mi isto nemamo suverenitet, a gdje je borba za naš suverenitet, znate? Sad se kao cijela Europa podržava borbu ukrajinskog suvereniteta. A borba za naš suverenitet, za hrvatski, za slovenski, za bosansko, hercegovački, na primjer, za crnogorski, znate.